Dobar dan svima, lijep pozdrav, ovdje je veliki dioničar. Sinoć sam na svom Patreon profilu postavio pitanje anketu da li žele pratitelji da uz dionice snimam i video materijale oko kriptovaluta. Ovdje su rezultati. Danas ću za početak snimiti video kako se može bez naknada uplatiti novac na Binance račun. Prije nego što počnemo, pretplatite se na moj YouTube kanal, pritisnite na zvonce da vam stigne obavijest za moje videe nove kad izađu i ako želite provjerite moj Patreon račun gdje možete detaljnije vidjeti gdje piše općenito o dionicama, odnedavno sam uvrstio kriptovalute, pišem koje kriptovalute kupujem, prodajem, te također i neke iznosim svoje stavove i mišljenja. Link za pristup u Patreonu i ukoliko želite koristiti moj Binance Referral ID ostavit ću vam u opisu ovog videa. Binance aplikaciju za pametne telefone možete preuzeti na trgovini Playu preko svog pametnog Android telefona. Nakon kreiranja računa i prijave odaberete postavke i prebacujete se na Binance Pro Mode. Nakon prebacivanja odabirete ovdje Deposit Euro, gdje možete na taj način normalno uplaćivati eure. Ovdje vam aplikacija nudi više načina za uplatu vašeg novca. Ukoliko odaberete uplatu preko bankovnih kartica kao što su Visa i Mastercard, morat ćete ipak platiti proviziju od 1,8%. Ovdje preporučujem toplo korištenje SEPA transfera, odnosno jedinstveno područje plaćanja u eurima. To omogućuje građanima EU, ali malo i šire, plaćanje po jednakim osnovnim uvjetima, neovisno o njihovoj lokaciji. Ovdje svakako kao za početak morate odabrati eur kao vašu valutu, a to činite tako da u gore desnom kutku odaberete točno valutu koju želite. Nakon toga vam se otvara Deposit Euro gdje možete unijeti točno koliko eura želite uplatiti. Mislim da je neka minimalna svota 10 ili 15 eura. Nakon toga, kada odaberete koliko želite i potvrdite, dobit ćete upravo ove podatke za uplatu. Nakon toga ove podatke trebate zapamtiti ili negdje zabilježiti da biste mogli na taj račun i uz ove napomene uplatiti vaš novac. Ja ću to učiniti preko svoje Revolut aplikacije koju vjerujem da mnogi već i koriste. Za početak ću pretpostaviti da ste novac uplatili u kunama. Prvo što trebate učiniti je pretvoriti hrvatsku kunu u eur. To činite tako da odaberete hrvatsku kunu i zatim odaberete ovdje konverziju. Unesete točno koliko eura želite kupiti, te da vidite kako stoji vaš tečaj. Nakon što ste odabrali da želite kupiti 100 eura, izvršite taj nalog i kupite 100 eura, odnosno pretvorite kune u eure. Ja ovdje na primjeru trenutno nemam položenih novaca, ali iste će biti postupak i procedura ukoliko imate. Nakon toga odaberete novo plaćanje i dodavanje banke primateljice. Tu nam trebaju svi oni podaci koje smo biti zapisivali i pamtili od Binance aplikacije. Zatim vam se otvara ovaj dodatni prozor gdje morate odabrati za tvrtke i promijeniti podatke, tako da stavite Ujedinjeno Kraljevstvo, valutu EUR i morate prepisati upravo podatke odavdje. Ovdje morate unesti od Binance IBAN i naziv tvrtke Binance. Obavezno zapamtite ovaj reference code. Na taj način ste stvorili novog primatelja za vaše uplate. Nakon toga odabirete tog primatelja kojeg ste već stvorili, unesete točno koliko želite uplatiti, u ovom slučaju 100 eura, i obavezno morate staviti ovdje kod napomene, odnosno reference, onaj reference code koji sam spominjao. Upravo na taj način možete najjednostavnije, dosta brzo, meni čak i sjeda u roku od pola sata, uplatiti novac bez vaših naknada i trošenja novaca na Binance račun. Ukoliko vam se ovaj video svidio, podijelite ga sa drugima, lajkajte ga, pretplatite se na moj YouTube kanal, te ukoliko želite vidjeti novih tema upravo na području kriptovaluta, pišite mi komentarima, te do sljedećega puta, lijep pozdrav i sretna vam ulaganja.